Dobro, okej, kolege. Gospodine Marko, vi recite kad da ja nešto kažem. Evo, dobro večer svima. Hvala vam lijepa na strpljenju. Prije svega zahvala svim članicama i članovima Hrvatske demokratske zajednice koji su sudjelovali danas na ovim unutarstranačkim izborima premijera uopće za hrvatske političke stranke. Da su čak 6 čelnih ljudi stranke birali neposredno. S obzirom na okolnosti, vrlo dobar odaziv na ove izbore. Zahvaljujem svima koji su bili u biračkim odborima, koji su organizirali ovaj proces, a zahvaljujem i onima koji su dali povjerenje našem timu Odvažno za Hrvatsku, koji, kao što ste malo prije čuli, od glavnog tajnika uvjerljivo pobjedio na ovim izborima. Posebno čestitam gospodinu Medvedu, novom zamjeniku predsjednika HDZ-a, Zdravki Bušić, novoj potpredsjednici, što mi je posebno drago, s obzirom da Zdravka simbolizira HDZ od onih prvih dana i vremena predsjednika Tuđmana, pa do izvršne vlasti u ovoj našoj vladi 30 godina kasnije. Oprostite, samo da vas koliko ponovno će vam biti lakše raditi sada kada imate, kao što ste i priželjkivali, homogeni tim? Pa bilo bi i vama lakše. Jeste li očekivali ovakvu uvjerljivu pobjedu? Ipak su svi ljudi iz vašeg tima došli na svoje funkcije za koje su se kandidirali. Mi smo kroz cijelu ovu kampanju rekli da u izbor idemo kao tim. Kao tim ljudi koji su se dokazali u HDZ-u, sve su ovo dobro poznati ljudi našim članicama i članovima. Imali smo ozbiljan program, imamo kvalitetna postignuća u ovom mandatu od 2016. do danas. Izbori su provedeni u skladu sa statutom. Sasvim regularno, nikakvih primjedbi na ovaj proces nije bilo. Ono što je najbitnije, dijelimo iste vrijednosti, dijelimo isti smjer razvoja i HDZ-a i Hrvatske. I vjerujem da ćemo sa ovako snažnom potporom članstva, smjeru stranke, uspješno voditi stranku do pobjede na parlamentarnim izborima, zajedno sa svim ostalim članicama i članovima, i naravno, evo, već od večeras, kad ovaj razgovor završi, posvetiti se glavnim temama koje su bitne za Hrvatsku, a to je suočavanje sa ovom epidemijom. Može pitanje, Miro Kovač vas je nazvao, tako je barem rekao, i čestitao vam. Što vam je rekao? Možete čestitao. Samo to. Hoćete